znanstvene ekipini. Na samom početku želimo se zahvaliti fakultetskim vlastima koji su nam ustupili ovu divnu dvoranu za korištenje. Isto tako u ime patera Areka Krasickog, studentskog kapelana, te povjerenika Đakovačko-Osječke na biskupije za pastoral studenata, želimo vam poželjeti dobrodošlicu. Snimku današnjeg predavanja moći ćete pogledati na našem portalu www.dukus.com. Na samom početku će naš studentski vokalno-instrumentalni sastav Vis Dios izvesti jednu točku koja se zove Pusti mreže te kasnije sredinom predavanja o Moj spasitelju, te ćemo predati riječ našoj mladoj kolegici Sanji Martinović, suradnici ekonomije, da nas uvede u temu te predstavi Dragog Mosta. Kada govorimo o umjetnosti i duhovnosti. Hvala i našem Vis Diosu na ovom lijepom glazbenom umjetničkom uvodu. Umjetnički izričaj pomaže prenijeti doživljaj društvene stvarnosti i svakodnevice, ali umjetnost u raznim svojim oblicima prisutna i u duhovnosti. Brojna umjetnička dostignuća inspirirana su i nadahnuta duhovnošću i duhovnim iskustvima umjetnika. O nekim aspektima odnosa umjetnosti i duhovnosti danas razmatramo na primjeru dramske i filmske umjetnosti. Naš gost, glumac i dramaturg René Medvešek, danas će pojasniti upravo navedeno odnos umjetnosti i duhovnosti, dakako sa primjerima iz svog radnog, ali i životnog iskustva. René Medvešek rođen je 1963. u Velikoj Gorici kraj Zagreba. Diplomirao je glumu na Akademiji dramske umjetnosti u Zagrebu 1989. i član ansambla Zagrebačkog kazališta mladih je od 1989. godine. Uz redovite nastupe u predstavama matične kuće kao glumac sudjeluje i u projektima drugih kazališnih kuća i skupina te u domaćim i stranim filmskim i televizijskim produkcijama. 1991. godine suosniva autorsku skupinu Mig Oka,
koja za svoje radove na 27. Zagrebačkom salonu dobiva priznanje za dizajn javnog raspoloženja u ratnim okolnostima. U sklopu ove skupine, 1993. na scenu postavlja i prvi autorski projekt Zimska bajka, nakon kojega se uz glumački angažman počinje baviti i redateljskim i autorskim kazališnim radom i od tada surađuje s brojnim kazališnim kućama u Hrvatskoj. Od 2002. godine vanjski je suradnik na Akademiji dramske umjetnosti, a od 2004. u stalnom je radnom odnosu kao docent na odsjeku glume te predaje predmet scenski govor. Dobitnik je brojnih nagrada za glumu te kao autor i redatelj. Danas će dakle biti riječi o tome prihvaća li današnja umjetnost duhovnost i jesu li i na koji način one povezane. Uz to, je li umjetnost danas i dalje visoko na razinama nadahnuća umjetnika koji je stvaraju i upriličuju, ili neki ostvaraju postaju poput žrtvi, koje kao i neki drugi sadržaji moraju slijediti popularnu kulturu. Uspijevaju li umjetnički, filmski i dramski izričaji i dalje biti aktivnim sudionicima u stvaranju današnje kulture života i promicanja vrijednosti, osobito donoseći biblijsko-evanđelski navještaj. Dok neki oblici umjetnosti poput književnih ostvarenja ponekad odlučuju mijenjati motiv funkcioniranja, pretvarajući se zapravo sve više u industriju, s kojim se izazovima, ali i prilikama susreću filmska i dramska umjetnost, osobito ako se one usuđuju sadržavati i na neki način promicati teme duhovnog karaktera, a da pri tome ne odoljevaju iskušenju miješanja kulturnih utjecaja koje donosi globalizacija. Zastajemo li mi, kao gledatelji, samo ispred filmskih i dramskih ostvarenja koji nude senzaciju i poigravaju se različitim moralno-društvenim tabuima, ili pokazujemo sklonost oduševljenju umjetničkim ostvarajima koji nam nude vrijednosnu i etičku poruku i poticaj kroz kršćansku perspektivu. Često pak kao filmska i dramska publika posežemo za umjetničkim ostvarajima u krajnjem materijalnom i vremenskom luksuzu, diveći se prvenstveno medijski razgalamljenim i preporučenim sadržajima koje prihvaćamo onda kada nam se isplati u obliku brzog downloada i prolazne zabave, ne zahtijevajući od umjetnosti ljepotu, popunjenje duše, a kamoli produbljenje osobne duhovnosti. Današnji hiroviti moderni čovjek kao da zahtjeva nove pravce i doživljaje od umjetnosti, što je još oštrije, ako uopće i postoji kada se tiče umjetnosti, čija je poruka u nekom odnosu sa duhovnošću. Ponekad nam se čini kako je to nadahnuće zapelo negdje u prošlosti, prije danas vladajućeg duha individualizma i kapitalizma. U tom kontekstu, uživanje umjetnosti i svojevrsno učenje iz nje prihvaćamo kada smo sigurni kako ćemo iz toga ponijeti određenu vrstu osobne dobiti i prosperiteta, kako ćemo višestruko dobiti u odnosu na uloženo i to što brže kako bismo prešli na nešto novije, domišljatije, ukrašenije. Također, smatramo li filmske i dramske performanse sa biblijsko-evanđelskim sadržajima drugorazrednim ostvarenjima ili nam kao publici i kao vjernicima nedostaje upravo takvih poruka u predanijem življenju svog opredjeljenja i širenja onoga u što vjerujemo. Što danas filmska i dramska umjetnost mogu učiniti za nas, za našu duhovnost, a što smo mi kao gledatelji pozvani učiniti za nju? Odgovore i priliku za to tražimo s pomoć našeg gosta, gospodina Renea Medvešeka, kojeg pozivamo da nas osobito obogati vlastitim iskustvom kao glumac, ali i čovjek koji kaže da svoju vjeru uspoređuje sa zrakom koji diše. Izvolite. Hvala lijepo. Hvala lijepo na ovom uvodu. Evo, ja sam i uzbuđen, iznenađen vašim brojem, vrlo ugodno iznenađen, nisam ni znao kako se zapravo razgovoru radi, u kakvoj prostoriji, koliko se ljudi očekuje i kako bi to sastav mogao biti, ali ovo je nadilazi sva moja očekivanja. A s druge strane, ova završna rečenica vašeg predstavljanja je jedna rečenica davno jedan put izrečena u jednom intervju
kada sam vjeru doista usporedio sa zrakom koji dišemo, sad kad ste vi to rekli, ovako zvuči grozno obvezujuće. Ne znam da li ja mogu govoriti na razini takve jedne izjave, iako sam tada zapravo samo želio reći to da je ona vjera pa i duhovnost je doista nešto toliko nasušno potrebno, ali i tako sve prisutno u našem životu da i nažalost vrlo često toliko nevidljivo i neosvješteno kao što je to zrak koji je stalno oko nas i neprekidno o njemu ovisimo, a da na to i godinama zaboravimo. Tek kad imamo neke poteškoće sa disanjem, onda se sjetimo da je zapravo to ono što stalno radimo, bez čega ne bismo mogli baš ništa. Najiskrenije rečeno, ja se zapravo nisam nešto osobito htio pripremati, pa gotovo i namjerno. Imao sam nekoliko iskustava ovakvih razgovora i u pravilu onda veći dio razgovora protekne u jednom pripremljenom izlaganju u kojem si ja postavim određena vrata kroz koja moram proći, sve što moram spomenuti. Ponekad nekako ostane malo i žalostan što nije došlo do pravog dijaloga koji bi na neki način istinski mogao obogatiti ili otvoriti neke kako vaše, tako i moje poglede. Tema oko koje smo se večeras našli beskreno je važna, beskreno aktualna i silno komplicirana. Pričati isključivo o nekim mojim iskustvima može biti korisno, ali sigurno ne i dovoljno plodonosno da i mene i vas ove večeri potakne možda na to da nekim stvarima pristupimo drugačije i da u odnosu prema umjetnosti, prema kazalištu, pa i prema vlastitoj duhovnosti možda nešto promijenimo. U mom slučaju bi svakako to bilo nužno, ne znam kako je s vama. Ja sam mislio ovako, ja ću, ali doista najkraće pokušati uopće ispričati samo nekako vezu, početak, način na koji sam se ja zatekao na ovome mjestu danas, odnosno zbog čega sam nekako pozvan ovamo govoriti umjetnosti i duhovnosti, koji je taj put koji me doveo do očito nekih pretpostavljenih kompetencija da mogu govoriti o umjetnosti, a s druge strane i koji je to put koji me je doveo do toga da bih ja trebao ili mogao govoriti o duhovnosti. Korijen svemu što sam radio, a što i danas radim, uvijek ispadne neznanje. Duboko neznanje koje kad si ga uspijem priznati, onda me potakne na to da se nešto dobro dogodi u mom životu. Iz tog neznanja jednog što bih sa sobom, što bih sa vlastitim životom davnih 80-ih godina prošlog stoljeća, ja sam morao upisati neki fakultet jer je to bio uvjet da se ode u vojsku i da vojska da se služi kraće, ona bivša vojska. Pa sam tražeći fakultete nisam uspio upisati ono što sam htio, to je bila filmska režija, više iz neke želje da budem ovako, režiser u nekom pustolovnom smislu, ne znajući što bi to u stvari tada bilo. I kako zato nisam bio ni na koji način spreman, nisam niti bio primljen tada na prijemnom ispitu, upisao sam jezike i to ponajviše zato što sam jedan od tih upisanih jezika već tada znao pa sam mogao proći na prijemnom. I studirajući jezike na Filozofskom fakultetu osjetio sam da radim, da se spremam sada za ulazak u neko društvo, da ću ja, bio sam već i na drugoj godini fakulteta, da studiram nešto što će me dovesti do jednog posla s kojim ću ja sudjelovati u nekom životu odraslih, ostvarivati neki dohodak, valjda imati obitelj, jer to biti član tog društva. I osjećao sam da tu nešto nije u redu, meni je nešto tada silno nedostajalo. Doista nisam znao što niti kako bih uopće našao odgovor na to pitanje.
Ali budući da sam kao dječak, možda je to razlog, imao to jedno televizijsko iskustvo, pa je nekako ta gluma uvijek bila u obitelju, u nekim razgovorima, a i s obzirom da je moj brat u međuvremenu pisao glumu, pa me je to nekako hrabilo da bih možda ja mogao proći na prijemnom. Ja sam nakon 2 godine tog studiranja jezika se ohrabio, rekao idem ja to probat, pa možda je gluma neki dobar posao za nekoga ko ne zna što bi. Onda makar može glumiti što god. Nekako mi se to činilo dosta logično, nije puno obećavalo, ali eto, nekakva promjena mi se činilo da će se dogoditi. I ona se doista dogodila, evo ja sam srećom tada prošao na tom prijemnom, ostavio sam, htio sam još filozofski završiti, ali to nije uopće bilo moguće. Kada je studija glume koji vas doista u vremenskom smislu potpuno obvezuje. I uđeći 4 godine završio sam glumu i relativno brzo se našao u profesionalnim vodama, zaposlio sam se u kazalištu mladih i počeo se baviti tim novim poslom, u kojem zapravo nisam na akademiji opet stekao sam neko iskustvo, ali ne mogu reći da sam da sam sam sebi uspio pojasniti što bih zapravo s tim poslom želio. Niti sam iskreno rečeno tada i puno razmišljao o tome da li je to više kazalište, da li je više film, za što je to zapravo dobro. Mislim da je osnovni nekakav poriv bio ipak, to je nekako zvučalo umjetnički, umjetnost, to je sigurno nešto zanimljivo, a s druge strane sigurno je bilo nekih poriva u smislu nekog samodokazivanja i svega onoga što vas u tom smislu na glumu može pokrenuti, barem u začecima. Ono što sam i kasnije primijetio i radeći kao profesor sad ovih proteklih 8 godina na akademiji, sigurno to i je vrlo često upravo taj motiv neznanje što bismo sa sobom prikrivamo, eto, takvim nekom željom da se dokažemo, da uspijemo, danas je to i nekako slika uspjeha i uopće smo pretvoreni u to jedno casting društvo u kojem je najpoželjniva da te brzi uspjeh na nekim ekranima, zaslonima ili snimkama i dojima se kao da su to jedini ljudi koji, eto, ti koji su viđeni, ti su nešto i napravili. Pa vrlo često se tu i krije ponekad vidljivi, ponekad skriveni motiv želje da se čovjek bavi s tim poslom. Ja se o tome nisam snašao, definitivno. Počeo sam raditi, imao sam i uspjeha i sreće, i došao sam u dobar ansambl, dobio sam vrlo lijepe uloge i stvarno se ne mogu ni na koji način požaliti da sam imao na tom putu problema. Međutim, ono s čim sam imao problema, a to se pokazalo nakon 4-5 godina bavljenja tim poslom, to je bilo to da sam shvatio da se jedanput nalazim u jednoj sredini, a još više u, nije to samo pitanje sredine, nego u jednoj priči koja mi zapravo ljudski nadgovara. Osjetio sam da pripadam jednom mehanizmu koji prenosi priče, koji zapravo prenosi određene duhovne sadržaje koji meni osobno nisu bliski. I tu sam po prvi put počeo ozbiljnije sumnjati, ne sad više u sebi, do tad sam uglavnom sumnjao prvenstveno to da ja ne mogu, da neću znati i da neću moći. Kad sam vidio da mogu funkcionirati kao glumac, onda sam počeo razmisliti o tome što zapravo radim i shvatio sam da vrlo često sudjelujem u projektima koji su na svoj način prenosili svjetonazore koji meni ne odgovaraju. Tako mogu mirno reći, ako izuzmemo dječje predstave u kojima sam u to vrijeme isto u tom ansamblu sudjelovao, većina ovih odraslih, ozbiljnih komada, to su bili uglavnom neki mračni komadi u kojima je mahom bilo govora o tome kako je čovjek nesretan, kako je bezuspješan, ostavljen sam. Mislim,
jedan niz primjera i tema koje problematiziraju čovjeka, ali na takav način da zapravo ne nude niti utjehu, niti odgovor, nego samo vrlo pametno načinu pitanja naše egzistencije. Meni osobno nedostajalo optimizma, nedostajalo mi je nečeg pozitivnog što bi takav jedan susret s publikom prenosio. Potpuno intuitivno, dakle, tu sad nema nikakve posebne teorije ili ti nekog znanja, jednostavno meni ljudski nakon 2, 3, 4 godine to postalo teško, tim više što se vi kao glumac ne možete biti imuni na sadržaje koje prenosite. I zato je uopće glumački posao u duhovnom smislu vrlo zahtjevan posao. Ako čovjek nema čvrstu duhovnu os, ako nije na neki način dobro ukorijenjen u jednom suvislom svjetonazoru, vrlo lako će ga ti vjetrovi kojima se podaje u različitim ulogama zavesti i odnijeti na vjetrometinu u kojoj se neće lako snaći. Druga stvar, dakle, to je sad sam evo doveo taj, recimo, taj put svog školovanja i bavljenja ovim poslom do jedne točke u kojoj sam bio svjestan da se nalazi na nekom raskršću. S druge strane, evo kad govorimo i o duhovnosti, onda da i to spomenem, ja sam, mislim, ne znam da li se sad to podrazumijeva s obzirom na skup, ali dobro, ja sam katolik, deklariram se kao takav, govorim o svom katoličanstvu. Počeo sam o tome javno govoriti zato što nisam znao zašto ne bih to govorio kao prvo, a kao drugo zato što doista to ne mogu ni na koji način u stvari razdvojiti od svega što radim. Međutim, to naravno, ne naravno, to nije bilo uvijek tako. Ja sam ovo vrijeme kad nisam znao što bih, kad sam studirao pa i glumu i prije godine na filozofskom, me vjera uopće nije zanimala i dapače, imao sam jednu averziju prema svemu što se ticalo i crkve i vjere i sve mi je to se doimalo vrlo primitivno, opijumski, mislim, naprosto, eto, primjereno toj jednoj dobi i okolnostima kojima sam do tada odrastao. Ozbiljno obrezivanje mog srca, mog svjetonazora, moje svijesti, ne znam kako bi to nazvao, svakako se dogodilo u Domovinskom ratu. Ja sam sa tim jednim mladenačkim poletom s kojim sam se vrlo rano opustio isto u osnivanje obitelji i oženio sam se s 21 godinom, na prvoj godini glume tada. Dakle, jednostavno sam nekako, eto, punim plućima srljao u život, uvjeren da u njemu uglavnom dobra volja nosi i nekako dobro sa sobom. Sam se suočio sa jednom stvarnošću koju nikako nisam mogao uklopiti u sve ono što sam dotada mislio o čovjeku i o životu. Način na koji smo bili izloženi jednoj agresiji, ostavljeni, potpuno neravnopravno, tada od strane svijeta u koji smo se tako nekako uzdali i u koji smo toliko gledali taj zapadni svijet koji sve zna i sve može, za mene dovelo me pred jedan zid s kojega nisam jednostavno znao dalje. Ja sam tada sa svoje dvoje male djece bio doma i potpuno zdvojan, zapravo svjestan da bavljenje kazalištem u tom trenutku vjerojatno nema nikakvog smisla. Tada sam bio zaposlen, imao sam radnu obvezu, to mi je na neki način olakšalo tu odluku da li da se uključujem u rad, da li da idem, da ne idem.
Da li je to bila linija manjeg otpora, ne, jednostavno ja sad ne bih to ni analizirao, to je bilo tako, imao sam radnu obvezu, rečeno je kazalište mora postojati, život mora ići dalje, mi ne možemo sad sve zaustaviti, ja sam to tako nekako prihvatio, ali bez obzira na sve to, jednostavno sam vidio da se u svijetu događa nešto sasvim drugo od onoga na što sam ja bio i navikao, što sam bio vjerovao. I kad vam kažem zid, onda doista je to iskustvo gotovo materijalno. Za mene je na neki način u tom trenutku sve bilo stalo. Ja nisam više znao što, kako dalje, kako sa onakvim gledanjem na život i stvarnost uopće sutra se ustati i ići raditi neku predstavu. I jedne noći kad sam eto bio doista u toj nekoj vrsti ozbiljnog psihičkog vlastitog problema, probudio se nekakav inat, ja to zapravo ne mogu niti verbalizirati, da se čovjek traži riječi kako bi o tome govorio. U svakom slučaju ja sam fizički, ja sam zorno osjetio u svom duhu da je sve to što se događa prolazno. I da sva ta nepravda, da svo to zlo, da sav taj mrak koji doista je oduzeo ali zadnji smisao mom životu i životu te moje male djece, da je to sve jedan mali zarez na jednom puno većem planu na koji smo im pozvani živjeti. I taj trenutak zapravo doživljavam kao, ja to tada nisam ni znao, nisam razmišljao o takvim kategorijima, ali to je kao neko krštenje bilo. Mislim, dogodilo se nešto što je zapravo iz jednog zbilja, jedne ruine od čovjeka, jednostavno mi je dalo volju da se suočim sa svim time što se tada događalo i da počnem raditi zajedno sa brojnim nekim prijateljima kasnije, da pokrenemo taj Migoka. Dakle, kad ste već to spomenuli, Migoka je bila jedna skupina koja je odlučila baviti se stvarima vezanima uz rat i sa željom da zapravo progovori o onome što se događa na jedan drugačiji način i da se na onom tada, na neki način, najvažnijem planu, a to je bio zapravo taj plan obavještavanja, to je bio taj na neki način nužnost da pokušamo jednom zdravom, nedirigiranom inicijativom poslati poruku o čemu se zapravo radi. Skupina se zvala Mig oka jer je ona sa migom oka se željela suprotstaviti migovima koji su tada nadlijetali Hrvatskoj. Mi smo iduće dvije godine napravili jedan niz projekata koji su nama osobno isto pomogli da preživimo to vrijeme, a sad koliko su oni doista doprinijeli i preživljavanju rata, to je naravno nemoguće procijeniti. Sad, od te iskre, dakle, od te noći, ja sam, za mene se dogodio u mom svjetonazoru da je kopernikanski obrat, ja sam osjetio da je duh nešto što, da je duh nadređen svemu što se oko mene događa, ali još ga nisam znao imenovati. Ja nisam znao, ja sam samo znao da je to duh, ja sam znao da je on tu, ali još uvijek je to bilo daleko od toga da se mogu nekako opredijeliti u nekom vjerskom smislu o čemu se to radi. Samo sam osjetio silnu potrebu da za tim duhom tražim. Sad ću ubrzo doći do onog istog raskrića pa ćemo onda to nekako probati povezati dalje. Prošao sam joge, makrobiotike, najrazličitije, sve ovo što se uglavnom eto u ovom ili onom vremenu prolazilo, danas ima i novih, drugačijih puteva. Činio sam sve što sam mogao, ne bih li nekako ušao u trag tome i ne bih li uspio
preliti to iskustvo duha u svoj život. Vjerojatno je to iskustvo utjecalo na ovo što sam malo prije rekao, a to je da sam počeo sumnjati u ono što radim u kazalištu. Jer sam sve više vidio da dijela koja igramo ne svjedoče o snazi tog duha. I da ta dijela ne donose sa sobom iskustvo tog svijeta. Nego da zapravo preko scene kao da pokušavaju dalje širiti taj mrak i zapravo nedostatak vjere u to da je svjetlo jače i da duh čovjeka može spasiti. Tako sam skupio hrabrosti u sve ove sumnje koje vam govorim. Dakle, velim, cijelo to vrijeme ja neprekidno sumnjam i dan danas da ne znam i da mi stvari ne idu i da mi se uvijek nekako posreće. Ja sam vjerojatno zahvaljujući tom iskustvu duha skupio hrabrosti da idem sam raditi predstave. I do dan danas je zapravo meni taj put beskreno naporan. Iz jednog razloga, evo, njemu silno uživam i na neki način se ostvaruje, međutim, ja i dan danas ne mogu zapravo reći niti da sam glumac, niti da sam reditelj. Pa evo, čak niti da sam profesor, zato što nisam uspio iznaći, nisam to uspio pretvoriti u neki zanat, u jednu sigurnost. Jer te stvari koje radim uvijek doživljavam jako osobno i želim govoriti o nekom problemu koji se tog trenutka tiče i mene i vremena u kojem se nalazim. Opire se nešto, tako se i ovog trenutka, evo danas isto, zato sam rekao, sad kad sam se vidio po klasima da me bilo strano, a sam rekao da isto govorim bez pripreme. Samo zato da probam što pravocrtnije brže doći do toga da nekako artikuliram problem pa da se možda s vama oko njega detaljnije zapričam. Dakle, kad je puklo, kad je došlo do raskršća, ja sam u jednom trenutku shvatio da je zapravo, da postoji jedna umjetna podjela između kazališta i života. Između kulture i života. Umjetna utoliko što smo mi nekako prisiljeni uvijek iznova raditi kompromise, raditi stvari zato da bismo od njih živjeli i na taj način organizirati stvari tako da ponekad im pristupamo ne sasvim, ne potpuni, ne sa punim srcem, nego nekad tih stvari moramo odraditi, onda se ta granica malo pomalo gubi i vi se nađete u jednoj kaši nekih odnosa u kojima je teško pronaći više vlastito lice. Ono što se meni dogodilo je bilo drugo jedno pucanje po redu, stjecajem okolnosti to je bilo kad sam trebao igrati Hamleta, u Zagrebu i Hamlet je jedno vrlo neobično djelo Šekspirov Hamlet. Šekspir je inače duhovno jedan vrlo zanimljiv i neobičan i dubok pisac. Puno dublji nego što smo mi to spremni u stanju iz ovog vremena danas shvatiti jer živimo na nekim drugim razinama. Mene je duboko poniranje u taj lik prisililo da pokušam proniknuti način razmišljanja Hamletov, a Hamlet je jedna toliko živa scenska osoba da se u njoj može lako i zalutati. On je na svoj način zapravo svatko od nas.
I kad preuzmete njegova pitanja i pokušate s njima pristupiti vlastitom životu, ono njegovo biti ili ne biti, dovesti se na tu, na taj prag trenutka u kojem se odlučujete za pasivnost ili za akciju, a taj prag je neprekidno s nama i stalno s njime živimo, onda se događa zapravo nešto vrlo neobično, što obično rezultira tumačenjem da je Hamlet neodlučan i melankoličan. U stvari vi ostajete bez vlastite maske. I ono što se meni tada u tom, za mene osobno važnom trenutku života dogodilo je da sam shvatio da zapravo najljepša stvar koju mi kazalište može dati i je upravo duhovna spoznaja i osještavanje samoga sebe. Za razliku od onoga što me je kao mlado ga odvuklo kazalište, a to je ono što mnogi ljudi odvlače jer razmišljaju u kazalištu se mogu biti neko drugi. U mogu kazalištu mogu biti mnogo drugih nekih. U kazalištu mogu pobjeći od sebe. Meni se tada to potpuno izokrenuo, ja sam shvatio da je kazalište zapravo laboratorij u kojem mi se pruža senzacionalna mogućnost da potražim samog sebe. Upravo kroz te razne filtere uloga u koje ću puštati svoju osobu. Dakle, kazalište nije prostor u kojem ću ja sa različitim likovima navlačiti maske, nego ću filtrirati i gledati što se događa s mojom osobom kad ju upuštam u različite situacije i na taj način proniknuti zapravo i vlastite mehanizme mimetizma koji me je opsio tijekom života. Zato što najveći problem s mladim glumcima i inače s glumcima je upravo oslobađanje od navike mehanizama. Svi mi odrastamo u nekoj obitelji, u nekoj sredini, u određenom jeziku, u nekim navikama i poprimamo mehanizme. Mimetički pripremamo, mi ih skidamo i preuzimamo prije nego što smo toga svjesni. I urastamo u njih, a da to ni ne znamo. I počinjemo se identificirati sa stavovima, ali i sa gestama, sa navikama, pa sa bojom glasa, koja zapravo nije naša. Mislim, ona je naša jer mi nju nosimo. Ali ono što je istinski potencijal naše osobe zapravo je puno više. Vrlo često puno slobodnije, mirnije. Svega toga mi nismo svjesni. Međutim, ako vi kao glumac sa takvim navikama, sa nekom specifičnom, recimo, bojom glasa, želite tumačiti različite likove, onda će vam ta određena boja glasa biti opterećenje. Ona će postati jedan ograničavajući faktor u predispoziciji da tumačite različite likove. I da se emotivno upuštate u razne situacije i stanje. Da biste se toga oslobodili, vi se morate osloboditi određenih grčeva koji su se upisali u vaše tijelo. Iz kojih razloga? Da li su ti grčevi, da li ste ih stekli u školi jer se neko na vas ljutio, da li je to pitanje neke frustracije, nekog prijateljstva, odnosa s roditeljima, ili je pak stvar genetike, to je sad čitav niz faktora utječe na ono kakvi mi izrastamo. Ali ako si zamislite, ja često rado uzimam taj primjer, znate kako zvoni čaša kad je slobodna na stolu, ono, čaša na stalku, i kad ju, recimo, držite negdje, kad ima onaj tupi zvuk. Na isti način i naše tijelo je satkano od milijardu niti
koščica i dijelova koji kad slobodno vise, kada se slobodno po svom ustroju odupiru uz najekonomičnije sili teži, onda to tijelo slobodno zvoni. To tijelo daje slobodan glas i to tijelo ispušta svu onu energiju koja mu je, da sad krenemo prema duhovnosti, Bogom dana na neki način. A budući da mi tijekom života skupimo te strahove, nesigurnosti i da se ne usudimo rascvjetati i otvoriti do kraja, onda mi živimo samo jedan manji ili veći, ali u svakom slučaju nedostatan potencijal onoga što imamo. U nadi da ćemo jedan put to osloboditi. Negdje ta nada je stalno u svima nama. I kad, kad sam zapravo, meni je na neki način gluma i razmišljanje o ulogama pomoglo da počinjem o tome tako razmišljati. A kasnije mi se pokazalo da je zapravo potpuno ista stvar i u životu. I sad imam zapravo ozbiljan problem, jer mi se ta granica potpuno nekako pobrkala. Pa i u predavanjima, u radu sa studentima, u radu na pozornici, ja osobno zapravo, evo, ja vam verim, ja opet ne znam dalje ovaj čas. Ja sam nekako na, evo, nakon 20 godina bavljenja kazališta, zapravo jednoj dilemi nekako prihvatiti se ne znam kako bih rekao, čovjek ipak stekne neki zanat nakon 20 godina, ja znam raditi s ljudima. Znam nabrijat predstavu, oprostite na bedastom terminu, ali to znači, znate napraviti nešto da ima ritma, da ljudi to gledaju, znate baratat materijalom, ali ja osobno imam danas puno važnije pitanje, opet se vraća do pitanja svrhe. Ako se nađem u situaciji da radim s ljudima predstavu, a nemam mogućnost vremena niti strpljenja s tim ljudima se stvarno sresti, ima li taj rad uopće smisla? Mislim, može li takva predstava prenijeti puninu ili puninu, kritičnu masu onog potencijala koje sam malo prije govorio. Mi se u velikoj mjeri krećemo u ansamblima, na probama, u kazalištu, situacijama koje se točno zna, imate dva mjeseca, treba napred predstaviti, dođu ljudi i ti sad točno vidiš kad imaš iskustva. Vidiš gdje su probleme, da tako kažem. I sad, meni osobno to veliko postala poteškoća, jer me više počinju zanimati ljudi nego predstave. Ili studenti, kod studenta je ista stvar. Međutim, je to o čemu sad govorim jako teško posredovati. Zato što da biste se s nekim bavili oko takve vrste oslobađanja, potrebno je da to čovjeka naravno zanima. Onoga s kojim razgovarate, onoga s kojim radite, a to nije jednostavno postići. Zašto? Zato što mi u stvari vrlo malo o tome razgovaramo i vrlo malo smo svjesni različitih razina, duhovnih razina medija s kojima se susrećemo. Pa zato predlažem da napravimo jednu malu stanku, pa ćemo onda malo detaljnije o tome razgovarati. Još jednom ćemo poslušati naš studentski vokalno-instrumentalni sastav iz Dios, a oni će nam izvesti pjesmu O moj spasitelju. Do tada vi pripremite svoja pitanja za naše gosta.
našem Viziosu, a hvala i našem dragom i cijenjenom gostu na ovom zapravo izlaganju i hvala vam što ste podijelili to svoje iskustvo s nama. Pa vas molim da prije pitanja, prije, nadam se, diskusije o nekakvim stvarima koje smo potaknuli na početku i na koje smo potaknuti kroz vaše iskustvo, da nam ukratko napravite zapravo jedan mali sažetak ovog vašeg iskustva, vašeg rada u duhovnosti i vašeg rada, dakle, kao glumca. Aha, pa dobro. Evo, kao potica je neki jedno za razlog, probu ću stvarno biti kratak, nisam znao je tako puno vremena. Iznenadio sam se zbilja. Gledajte, pa htio sam vam zapravo prenijeti to iskustvo ne postoje na granici, barem za mene osobno, ali ja osobno i inače ne vidim. Mislim da se mi prema umjetnosti, kazalištu, filmu, kao civilizacija, nekako stalno odnosimo kao da su to neke stvari sa strane, neki dodatak životu, nešto što nam život uljepšava, ili nas zabavlja, ili nas podučava, ali je jedan dodatak. A zapravo mi se čini da je ta veza kulture i duhovnosti puno intenzivnija i da je kultura u biti ono što mi stvaramo. Privreda, ekonomija, svo dužno poštovanje, sve što čini medicina, sve su to područja života kojima mi život održavamo. Ali kultura je ono što mi stvaramo, to je naš plod. I po plodu nas se poznaje. Mi po tom plodu mi zapravo i znamo tko smo i za njega na neki način živimo. A mislim, verim da je nekako on izmaknuo nam iz središta i da doživljavamo to kao nešto usputno, eto, s čime korisno se baviti, korisno je to znati i da smo onu najbitniju stvar, ne zato što se ja s tim bavim, ne daj Bože, svi se mi s kulturom bavimo, bilo da je učinimo ili bilo da je konzumiramo. Ja govorim sada o svijesti, dakle, ne o zaslugama, nego o tome da vratimo svijest koliko je to bitno. A iz toga je neraskidiva veza, kad tako promišljate kulturu, veza kulture i duhovnosti. Jer to je zapravo na neki način jedno. I riječ je doista u središtu svega toga. Na temelju toga i vašeg iskustva koje ste rekli i da zapravo vam je do jedne razine vaš posao kao glumca smetao izražavanje vaše duhovnosti. Koliko je, dakle, umjetnost na nekim razinama, pogotovo kada je mi kao konzumenti ne možemo razumjeti i shvatiti nekada koja je bitna, primjer, nekakve predstave. Mi to nećemo razumjeti, nećemo, aj nije mi bila baš nešta, nećemo možda razumjeti tu poruku. Koliko, dakle, to može biti opasno za našu duhovnost? Ma, ja, da, gledajte, poruka. Mislim, mi smo se naučili razmišljati o kazalištu i o djelima kao o porukama. Pa i onda razumijem ili ne, pa onda je nastala i ta granica tamo gdje ti ne razumiješ, onda se osjećaš glupa, postoji umjetnost ovakva, umjetnost onakva, pa su posebno pametni ljudi za posebno pametna djela. Mislim, to je na svoj način je taj elitizam isto meni osobno nepodnošljiv i besmislen. Ja u njemu ne vidim zapravo, zato iskreno rečeno najradije radim predstave koje su i za malu djecu i za odrasle ljude. Mislim, tamo gdje mogu svi sjediti i s tim u tome nešto doživjeti, to mi je kao nekakva garancija da to na neki način ima jedan općeljudski nazivnik i da ima više smisla, jer povezuje, a ne razdvaja. Ja mislim da je, ja ću, vidite, neću o filmu toliko govoriti, ali o kazalištu,
meni se puno više čini da je stvar ne toliko sadržaja ili poruke koju ćete vi dobiti iz neke predstave, koliko iskrenost i punina glumca i ljudi koji će pred vama nastupiti. Ja mislim da je kazalište obred. I kada se sretnemo sa, u tom obredu sa puninom ljudi koji su preko puta nas, onda doživljavamo jedno duhovno zajedništvo. I to duhovno zajedništvo je naš smisao, koji je vrlo sličan smislu o kojem nam Isus govori u Novom Zavjetu. On kaže, tamo gdje je dvoje ili troje u moje ime, tamo sam ja s njim. Ta, zašto je crkva i zašto je naše zajedništvo važno, jer se u duhu onda utjelovljuje među nama. Isus tako se vrlo slično, ja se nadam da ta usporedba nije prejaka, za mene je ona na neki način životno važna i velim, ja više jasne granice i ne vidim, nešto se vrlo slično događa i u kazalištu ili na koncertima. Kad dođete i kad doživite da netko objedinjuje u duhu dvoranu i osjetite da je to taj događaj. Kada mi nismo promatrači, a tamo netko nešto izvodi, nego me njegova riječ ponese. To je naše obitavalište. Mislim, to je taj prostor duha, je ono nešto što umjetnost je kadra proizvesti. I to je zapravo i prostor u kojem mi bivamo potpuno ljudi u smislu u kojem smo na to pozvani. A ovo ostalo vrlo često se svodi ili na prenošenje poruka ili na spektakl koji nas opčini, koji nas pretvori u neke potrošače, on nas izmaltretira sa svojim adrenalinom, probudi u nama, ne znam što sve od strahova, žudnji ili kakvih emocija, ali u stvari ne stvara s nama to zajedništvo, to jednu novu stvarnost zapravo koju kazalište i kadar donijeti, a o duhovnosti da ne govori, ona je samo zato tu. No, što se onda događa kada zapravo nema u tom sadržaju nekakve teme duhovnog karaktera? Rekli ste tu da se tu radi zapravo o jednom složenom duhovnom činu, ali nije onda svaki čin kršćanske duhovnosti uvijek prikazan. Koliko su zapravo takve teme zastupljene? Pa, ja sam imao problem isto taj kako sam se doživio to obraćenje, onda sam osjetio potrebu govoriti o kršćanskim temama. Kako sad stvari idu dalje, ne znam, imam i manje nadahnuće u tom smislu, a i sve više osjećam da, ne znam, i to javno izjašnjavanje vlastite religioznosti i teme kojima sam se koristio, s jedne strane su mnogim ljudima puno značilo u određenom trenutku. Ljudi su bili i zahvalni i sretni zbog toga i ja skupa s njima. A onda sam opet osjetio da se stvara neki zid, da su tu neki ljudi koji prema tome imaju skepsu, strah, neku odbojnost, nerazumijevanje. I sad sve nekako više gledam na to da nije nužno preduvjet. Istina je da je zapravo tematika koje proizlaze iz kršćanske duhovnosti zapravo jako malo, premalo, i to je beskrajno žalosno. Ali one opet čini mi se da i nisu uvjet, a da bi nešto zapravo bilo kršćansko. I da je... Ja ću vam sad... recimo, ja sam godinama radio predstave i danas mi najdraža je predstava koja nema scenografiju. Zašto? Zato što kad uzmete dva stolca i dođu glumci, sad se mi dogovorimo, evo, ovaj stolac je grad, ovaj stolac je selo. I sad tu se skupe ovi građani, pa onda oni idu prema ovom drugom. Razumijete, onaj tren kad se to mi dogovorimo i kad ste vi za to da se tako igramo, mi smo jedan put djeca. Mi smo maleni, mi se igramo.
Mi vidimo grad i vidimo selo i vidimo građane i oni su građani više nego što su inače građani građani čak. Razumijete, jer su oni građani u duhu, oni su, mi se igramo pojmovima, to je čudo. Mislim, to je ta stvarnost na koju smo pozvani, koja je nama umjetnosti darovana. I što je manje nešto prikazano, to je veći element te igre. Kada je ona iskrena s ove strane, ona izaziva su igru. Vi se njoj predajete i mi doživljavamo kraljestvo nebesko i to je to. I to može trajati satima, godinama. Nismo gladni, nismo žedni. Mislim, to je to. Mi se hranimo duhovnim zajedništvom oko nečega. A ono što je sad, verim, nemojte, ja se uvijek s oprezom iznosim te usporedbe, ali ja zapravo tu vidim da je u konačnici najveći učitelj u tome, u mom ovom iskustvu duhovnosti Isus, koji nas poziva na življenje te nadstvarnosti. U svom u pretvorbi, u svojem pozivanju da uzmemo kruh i vino kao tijelo i krv. Da se rodimo odozgora. Ja ne mogu provjeriti kako je i kome, koliko taj kruh tijelo, a koliko nije. Razumijete, to ovisi o našem predanju, o našem ulasku u taj sakrament. I taj sakrament isto ima tu jednu dimenziju, zahtjeva tu dimenziju malenosti, predanosti i zaigranosti, koja oslobađa i otvara, uprisutnjuje nebo, uzdiže. I to je vrlo, ja osobno mislim da je to zapravo, da je ta dimenzija malenosti, da je vrlo, vrlo srodna jedan drugom. I onaj tren, kad se ona događa, zapravo, ako govorimo barem o kazalištu, više uopće nije upitno što radimo. Više mi ne moramo pričati pričicu iz Novog Zavjeta, možemo pričati, ne znam kako, možemo se igrati doktora, kako ste se igrali ko mali, ali se događa nešto što je u dubini zajedništva, predanosti te igre i naše jednakosti, našeg bratstva i sestrinstva, to je igre to što je tako kao da je kršćanski. Oslobađajuće, gotovo sve ono što nas razlikuje postaje potpuno sporedno. Igra nas otvara. Dakle, u tom smislu, velim, nije nužno, ali s druge strane je činjenica da je stjecajem okolnosti, a tu smo možda njim pomalo krivi, tih kršćanske tematike jako malo u